kategorija, ma nakon ove sučilište knjižice, forum Aratovci, počelo je služenje obroka, pa uputite se u prostorije nacionalne knjižice na zasluženi obrok, što vam je pripada u onom startnom paketu. Po ovoj strani trče oni koji slušaju tim neka ovdje po obrok. To je baš jedan krug. Da. E, Bog! Bog, pa desni! Ajde, se nas sve vidimo! Ajde, da vidimo ovaj opisaj. Da mogu biti brži od tebe. Možeš. Mogu? Možeš. Dobro. Ajde, ti još imaš malo. Da. Ajde, stavaj! Maratonci, članovi štafete koji su završili u prostorijama nacionalne i sveučilišne knjižnice, počeo je ručak Lunchtime, Ajde, ajde, trči! Odlično vrijeme za mali u koci. Evo, hvala djevojkama. Idemo proglasiti sada i tri najbolja djelatnika MUP-a, to je također za prvenstvo Hrvatske. Na treće mjesto plasirao se Antun Rajnović iz 7. policijske postaje Zagreb, 1.28.37. Stiže njegov zamjenik Ante Živković, evo kojeg smo upravo promovirali u pričuvu. Ante, ja sam sa zamjenikom glavnog ravnatelja dogovorio da si od sada u pričuvi. Znači, kad ti dođe poziv, nema više, moram na utrku. Dakle, Antu Rajnović ili Ante Živković, nego trener. Drugo mjesto, Nikola Stefanić sa Macelja. PGP, to je granična policija, jel? Macelj iz Krapine, Krapinska, 1.22.12, Nikola Štefanić, također redovito trenira i nastupa, nastupa za Abdisku primarno Krapina. Polumaratono je Luka Špehar iz Baruna Zlata, iz Zlatana, 1.19.53, Luka Špehar, spodine prva Hrvatske, na polumaratono je unikatne. Hvala lijepo. Hvala lijepo.